Proračun za budućnost naziv je novog proračuna unije za razdoblje od 2021 do 2027. tisuće europska komisija je predložila dugoročni proračun na razini od 1,114% četrnaest posto bruto nacionalnog dohotka država članica te pozvala sve odgovorne da postignu dogovor o pravednom uravnoteženom i modernom dugoročnom proračunu so Hrvatsko predsjedanje Europskom unijom ima jako veliku odgovornost da tijekom tog predsjedanja nastanu konačne odluke oko proračuna. Moramo krenuti 1. sjećnja 2021. što znači da će se glavne odluke o dugoročnom financijskom okviru donijeti tijekom Hrvatskog predsjedanja. Inače, nećemo imati dovoljno vremena za adekvatnu implementaciju. Europa treba ovaj proračun, europljani ga očekuju, a Hrvatsko predsjedanje bit će od krucijalne važnosti za ovu temu i ja im želim puno sreće. is going to be uh, absolutely vital. Iako je predloženi proračun manji od sadašnjeg, čvrsto je usmjerena prioritetne politike Unije, odnosno one politike koje sami i obropljani smatraju bitnima. E, Ovo ovaj je prvi put da zapravo možemo reći da Europska unija će u svojem e, narednom mandatu, dakle proračunskom ciklusu, e, bitno povećati izdatke za ono što zapravo određuje konkurentnost neke zemlje, a to su inovacije. Dakle, s jedne strane jel da e, su prepoznali da je to jedini način da Europska unija prosperira i s druge strane prepoznali su da je kohezija bitna, ali ne kohezija u smislu fondova, nego zajedništvo građana Europske unije. 25% sljedećeg proračuna, odnosno 320 milijardi eura, trebalo bi se potrošiti na mjere povezane s klimom. Mi tek trebamo vidjeti do koje mjere će se budući europski fondovi preusmjeriti u zaštitu okoliša i klimatske aktivnosti, kako se to u žagonu zove, dakle, financiranje obnovljivih izvora energije i energetske učinkovitosti. Međutim, očito je da je trenutno u politici Europske unije na dijelu jedna velika promjena. Međutim, do konačne odluke oko proračuna budućnosti ima još posla, a dok se približava prijelomni trenutak odluke, razmatraju se i novi izvori prihoda. Po poput sustava trgovanja emisijama te ukidanja sustava rabata kojim su neke od najbogatijih država članica uživale pogodnost smanjenog doprinosa proračunu EU.